Podcast smrt bira odvesti vas na uh, neobično putovanje od ove epizode od sljedeće epizode nadalje pokrenut ćemo deset paralelnih volumena Deset paralelnih priča o paralelnim stvarnostima. Kako smo u fizici došli do devet različitih spoznaja o tome da multiverzumi postoje? Niko ih nikada nije tražio, niko ih nikada nije pretpostavljao, niko ih nikada hipotetički nije postavio. No gle čuda, devet puta iz devet različitih perspektiva iznikli su neposredno, posredno, direktno ili indirektno paralelni svemiri, paralelne stvarnosti. Mršva svodi upravo kroz te priče na paralelan način. Devet, odnosno deset podcasta gledat ćete usporedno. Ni sami ne znamo kada će koje epizode izaći, osim ovih prvih. Prvo, ishodište je jednako. U istoj scenografiji, u istoj kostimografiji, krećemo na deset različitih puteva. U kojim će smjerovima ići, na koji način će završiti, birat ćemo sami. Dramatruška je to matrica koja će nas voditi kroz neobičan put priče ovoj stvari priče o svijesti i priče o tome tko jesmo. Birajte na koji način ćete nas slušati i gledati i da li ćete nas uopće slušati i gledati. U desetoj priči prikazat ćemo vam potencijalnu paralelnu realnost u ovoj realnosti. Enjoy it!